Na 26. kolektivnoj dženazi i ukopu u šehidskom mezarju Gornja Kalesija u Zvorniku 1. juna će biti ukopano jedno tijelo. Radi se o osobi koja je ubijena tokom agresije na području općine Zvornik, a čiji su posmrtni ostaci pronađeni u masovnoj grobnici Pelemiš Vlasenica. Rečeno je na današnjoj preskonferenciji u memorijalnom centru Gornja Kalesija. Oko obilježavanja godišnjice zločina koji se desili 1992. godine na području Zvornika i svakako ovih događaja koji su pred nama, a to je otvaranje spomen obilježja Bijeli potok, koji će biti na isti dan kada će biti i, kažemo, kolektivna dženaza, mada je u pitanju samo jedna osoba kojoj će se klanjati dženaza. Ovo je po redu 26. dženaza za ubijene Zvorničane. Hafiz Izet Efendija Salkanović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zvornik, je rekao da se kolektivnom dženazom u Gornjoj Kalesiji obilježava i centralni dio manifestacije 32. godišnjice obilježavanja zločina počinjenih na području Zvornika. Prije samog 1. juna, dakle dan dženazi, mi smo, ako Bog da, u planu još sutra, dakle 30. maja, posjetiti neka od stratišta na našem području. Tu su Skočić, dakle, gdje ćemo posjetiti romsku mezarje, zatim Kazanbašću, Ramin grob u Glumini i Crni vrh, dakle od 16 sati, dakle sutra. 31. maja u petak je predviđena je zajednička hudba u Liplju, gdje je, kao što nam je poznato, i bio logor. Ahmed Grahić, predsjednik Udruženja porodica zarobljenih i nestalih grada Zvornika, govorio je o broju ukopanih i nestalih Zvorničana te najavio otvaranje spomenika u Bijelom potoku. Do sad imamo pronađeni 1126 osoba. Od toga još tražimo 467 osoba. Ako izuzmemo da imamo 41 osobu koja je ovdje pokopana u memorialnom centru, a još nije identifikovana. Znači, oni su pronađeni, samo nisu identifikovani, tako da još, znači, tražimo ukupnu cifru 426 osoba koje još nam kriju po grobnicama. Na memorialnom centru ovdje do sad je ukopano 792 osobe. Za ukop ove godine je pripremljeno tijelo Manjić Idriza Džema, rođen 25.6.62. godine, Gornja Kamenica. Ispraćaj tabuta ubijenih Zvorničana će biti obavljen 1. juna ispred komemorativnog centra Tuzla sa početkom u 13:30. Načelnik općine Kalesija Sead Džafić 1. juni je proglasio danom žalosti na području cijele općine Kalesija zbog kolektivne dženaze. Također 1. juna će biti otvorenje spomen obilježja za 675 osoba koje su odvojene od svojih porodica na isti datum 1992. godine u Bijelom potoku.